Lijep pozdrav svima. Eto, obraćam se u ime Hrvatske udruge Leukemija i Limfomi. Danas zapravo tema ovog obraćanja mojeg je vezano uz svjetski dan kronične mjeloične leukemije. Dan, svjetski dan hematološke bolesti koji obilježava i naša udruga temeljem zajedničkog projekta, zajedničke organizacije diljem cijelog svijeta. Zašto je 22. rujna određen za dan svjetski dan kronične mjeloične leukemije? Iz jednostavnog razloga, jako zgodnog, po meni i simpatičnog. Naime, kod nas dijagnosticiranih sa kroničnom mjeloničnom leukemijom došlo je do zamjene genetskog materijala, dakle gdje su dijelovi 9. i 22. kromosoma zamijenili svoja mjesta. I, dakle, dio sa 9. kromosoma je otišao na 22. i obratno. Bitno je napomenuti da su leukemije bolesti krvi, odnosno bijelih krvnih stanica. Bijele krvne stanice su one koje nas štite od upalnih procesa, od raznih infekcija. U tom slučaju dolazi, dakle, do drugih i težih komplikacija, a naš organizam je, dakle, u tom slučaju nepripremljen za borbu protiv tih ovoga situacija. Ja sam dijagnosticiran, eto, prije 11 i više godina, 11 godina i 3 mjeseca. Situacija je bila čisto spontana, čisto nevezana uz tu bolest hematološku. Ni na kraj pameti mi nije bilo da ću ili da sam obolio od te bolesti. Išao sam na jednu rutinsku kontrolu vezanu uz dijabetes, bolest koju također imam dijagnosticiranu. Tvrdili su mi, dakle, da je došlo eto do malo prije opisanog poremećaja u krvi. U vrijeme kada je meni bolest dijagnosticirana, dakle, a i kroz jedan određeni period i tome, dakle, prethodno tome, znanost je već uvelike uznapredovala, dakle, medicina i farmakologija, i, eto, srećom, za tu moju leukemiju, za taj rak krvi, za kroničnu mjeloničnu leukemiju koju danas, odnosno taj svjetski dan kojeg obilježavamo, je već bio pronađen lijek. Lijek koji se sastoji u tome da nakon dijagnoze, da eto danas svi mi oboljeli, a ima nas više od 400 u Republici Hrvatskoj, danas uzimamo jedan lijek, jedan put dnevno najčešće, i temeljem tog lijeka se situacija bitno popravlja, radi se o pametnom lijeku i živima. Ono što bih još ovdje smatrao potrebnim reći je da smo imali određenih strahova. Eto, od dana dijagnoze, znači do mog djelovanja unutar naše udruge, unutar Hrvatske udruge Leukemija i Limfomi, imali smo određeni strah, obzirom da je jednom od tih, odnosno prvom od tih lijekova izašla licenca za područje Republike Hrvatske i na naše su tržište došli mnogi novi generički lijekovi. Današnja situacija je takva da, eto, ja obzirom da kontaktiram sa članstvom svakodnevno, da imamo naših pacijenata koji su zapravo zadovoljni sa novim generičkim lijekom kojeg sad pod čijom su terapijom, nego što su to bili sa originalom. Ima i obrnutih slučajeva, no međutim, kao što sam rekao malo prije, bitno je da mi i dalje živimo i da su ti lijekovi i dalje kvalitetni, da oni i dalje nas štite i jačaju našu krv. Nadam se
da ćemo zajednički proslaviti, moram reći proslaviti, jer svaki taj naš novi dan, godina koju preživimo i doživimo, je zapravo jedna velika sreća i zadovoljstvo da ćemo imati mogućnost da ih dočekamo i proslavimo još mnogo puta i zajedno. Nadam se da će isto tako se taj svjetski dan kronične mjeloične leukemije i dalje obilježavati u okviru naše hrvatske udruge Leukemija i limfomi. Lijepi pozdrav svima još jednom i srdečno vas pozdravljam.